Poštovani gledaoci, dobroveče. Sutra će u našoj zemlji dominirati sunčano vrijeme uz kratkotrajnu oblačnost. Puhaće slab zapadni i jugozapadni vjetar. Jutarnje temperature iznosiće od 12 do 22, a dnevne od 24 do 32 stepena. U istočnoj i centralnoj Bosni sutra nas očekuje pretežno sunčano vrijeme. Iskoristite ga za aktivnosti na otvorenom jer od nedjelje pristiže nova destabilizacija uzrokujući grmljavinsko nevrijeme. Petak će biti nešto toplije od prethodnih dana, a maksimalna vrijednost zraka iznosit će 31 stepen. U Semberi i Posavini u prvom dijelu dana prognozirano je sunčano vrijeme te temperatura od oko 15 stepeni. Kako dan bude odmicao, živo u termometru dostići će do najviše 31. Podjoka u Bijeljini, Brčkom i Derventi. Nešto hladnije očekuje se u Tuzli, 29 stepeni. Na zapadu i sjeverozapadu petak će protjecati uz suho i sunčano vrijeme. Tokom dana će biti prolazna na oblaka, a padavine će izostati. Dnevne vrijednosti vazduha iznosit će od najniže 28 do najviše 31 stepen u Velikoj Kladuši, Bihaću i Prijedoru. Od nedjelje ponovo hladnije. U Hercegovini će sutra dominirati stabilna anticiklona. Tokom dana će biti umjereno toplo, a noći nešto svježije. U Trebinju će oblačnost izostati, dok će u ostalim gradovima biti prisutna umjerena na oblaka. Kraj sedmice donosi nestabilnosti uz moguće pljuskove. Naredna tri dana u Dubrovniku će padavine izostati, dok će od subote zahvatiti većinu županija. U Srbiji do subote stabilne vremenske prilike, a od nedjelje nestabilna ciklona uzrokuje kišavito vrijeme. Izuzetak će biti Niš, u kojem će se sunčano vrijeme nastaviti. Od gradova iz okruženja izdvajamo Skoplje i Budvu, koje će padavine zaobići, te će stanovnici moći uživati u sunčanom danu prikupljajući vitamin D. Toliko o vremenu. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program OBN televizije.